gospoda, ovaj, dame, gospodo. E, tako je već bolje. Ja sam novinarka, urednica Jeruzalemskog lista. Mi smo čuli da su se kod vas dogodile čudovate stvari. Naš je list već o tome pisao. Možda ste čitali. A baš mi čitamo novine. Imamo i pametnijeg posla. Oprostite. Čulo se da su se pojavili anđeli, svjetlo, svemirska glazba i slično. Da. Vi ste to vidjeli. Od toga sudjelovali. Hoćete li ispričati svoje doživljaje za čitatelje našeg lista? A što će to tebi? Pa eto, mi ćemo to objaviti. Ovaj, napisati. Tiskat u našem listu, a drugi koji to nisu vidjeli, oni su čitati. Možda. Hoćeš li napisati baš kako mi kažemo? Sigurno, od riječi do riječi, pa mi uvijek pišemo samo istinu. Ma možda. Ali ne vjerujete baš vi u takve stvari. No dobro, ako ćeš napisati baš kako mi kažemo, onda može. Sjedite. Dakle, mi smo spavali kraj svojih stava, tamo, uz one stijene, zamotani u svoje krpe. Možda ti imaš krpe, ali ja imam novu kabanicu koju mi je nedavno sašla moja mama. A što se ti javljaš? Samo smetaš. Ti uopće nisi bila tu kad se sve to dogodilo. Znaš, djevojčica mora noći spavati kod kuće s mamom. Dakle, kao što rekao, mi smo spavali kad odjednom čujem nešto, neko veliko svjetlo, trgnem se iz sna i poviče: požar, požar! Slavi, nešto si zapalio. Pa, a činilo se kao da svanjiva neka crvena svjetlost, jaka svjetlost. Vidjela se kao po danu toj noći, kao da gori šuma. Sve što si vidjela, izgledalo je kao da gori. A onda se čula pjesma, divna pjesma. Pjesma? A tko je pjevao? Pa anđeli, silno mnoštvo anđela. A jeste li vidjeli anđela? Ma nismo, samo se čula pjesma i vidjela se ta svjetlost. A je li bilo mnogo anđela? Tisuću njih. Ma kakvi tisuću? Više, mnogo više. Oprostite, velite da ste čuli, a niste vidjeli. Da ste još bili pospani, nije li se to vama sve skupa pričinilo? Možda ste sanjali. Slušaj ti, od kojeg si ti ona novina? Od Jeruzalemskog lista. Od Kupusovog lista, tako govoriš. Pričinilo, pa vidiš da nas ovdje ima četvero i svi ti isto obelimo. A tamo nas je sigurno bilo i 40. Opet se ti miješaš, a ti uopće nisi bila tamo. Neka nisam, ali sam čula kad su drugi pričali. Nas je stvarno tamo bilo jako mnogo i svi smo sve vidjeli. Nije se nama ništa pričinilo. Ali ta pjesma, da si samo to čula, kao da pjevaju sa svih strana svijeta. Ja sam se bila skoro i uplašila. Nije ni meni bilo baš sve jedno. Sve su me trnci prolazili. Anđeli su dakle pjevali. I što se onda dogodilo? A onda je istupio jedan anđel i rekao: ne bojte se. Oprostite, samo malo. Znači, pjevalo ih je jako mnogo, a samo je jedan rekao: ne bojte. Ja sam čuo samo jednog i dok je on govorio, svjetlost kao da se približila. Bila nešto jača, onako, mislim, bila je bijelija i tako žarča. A koje je riječ izgovorio? Tko je upamtio riječ? Ja sam upamtila. Znam ponoviti od riječi do riječi, ako hoćeš. Može. Rekao je: ne bojte se, evo navještavam vam veselu vijest, veliku radost za sve narode. Danas sam se rodio spasitelj. A onda je još dodao: Kriste gospodine iz grada Davidova. Točno. A zatim nam je rekao kako ćemo ga naći. Kazao nam je znakove. Znakove, kažete. Kakve znakove? Pa, rekao je da ćemo naći dijete kako pobijeno leži u jaslama. I to nas slami u jednoj štalici. Jeste li našli? Pa naravno da jesmo. Neće valjda anđeo lagati. Točno tako. Našli smo izvan Betlehema jednu siromašnu obitelj. Marija i Josip zvali su se žena i muž. Nisu bili odavde. Došli su na popis u Betlehem. Nisu mogli naći mjesta u gostionici, pa su se jadni morali smjestiti u štalicu. I tamo je Marija rodila dječaka.
Isus se zove, čini mi se. Ma, siromašni ljudi, ništa posebno. Ali uz njih smo se osjećali kao neko. Oko njih se širila neka toplina u onoj hladnoj noći. Neka, joj, drugčija toplina, neka pa duhovna toplina. Tako nešto mora biti u nebu. A dijete, pa kako je to divno, dijete. Ja još nikad nisam vidjela tako lijepo dijete. Opet se ti miješaš u ozbiljan razgovor. Ti uopće nisi bila tamo. Jesam, baš jesam. Išla sam poslije s mamom. Nosili smo darove. Donijeli smo toploga mlijeka i kruha da dijete ne bude gladno. I donijeli smo topli pokrivač da mu ne bude hladno. Znači, vi ste kod te obitelji doživjeli nešto izvanredno? Da, tako nešto još nikada, ali nikada nisam vidjela. Nešto tako božansko, divno. Kako vi to tumačite? Pa, moj djed je pričao da u našim svetim knjigama stoji običanje o Mesiji. Znači, Bog će poslati spasitelja koji će nas osloboditi od tuđinskih jarama. Da, tako. Mi vjerujemo da će Mesija donijeti oslobođenje siromaka ispod jarma bogatih. Da će uspostaviti pravdu među ljudima. E, to bi bilo divno. Onda bi nas naš gazda morao bolje platiti zato što mu čuvamo ne samo kruha i sira, nego i novaca, i kolača, i vina, svašta bi nam morao dati. Pa to bi bilo divno. Onda bi meni moja mama mogla kupiti lijepu kapicu i citalice. E, hoće li to baš tako biti, to ti nije sigurno. Znate, ja ću vam nešto reći. Bolje je da ne pričate glasno, jer ako to sazna rimska policija, moglo bi biti svašta. E pa to ti onda nemoj ni pisati, piši samo ono što smo vidjeli. Točno, samo što smo vidjeli i neka se zna. Sigurno, sutra će sve biti objavljeno u Jeruzalemskom listu i sve ćete moći čitati. Hvala lijepo, Andreja. U kupusom listu. Pa što ćemo mi čitati kad mi to sve znamo i sve smo vidjeli? Drugi neka čitaju. Ma nisi ti ništa vidjela. Daj, nemojte se svađati. Idemo radi zapivati pjesmu koju smo čuli od anđela. Točno. Kako ono ide? Oh,
svetoga. Amen. Milost gospodina našega Isusa Hrista, ljubav Boga Otca i zajedništvo svetoga duha sa svima vama. I duhom tvojim.